Strašno, strašno. U 21. vijeku zaista jezivo. I ljudi u Bosni i Hercegovini su također uplašeni. Zabrinut jesam, ali nema razlike da je obrnuta odluka. Da Ukrajina napadne Rusiju, opet bi bili svi zabrinuti. Svaki rat je zlo. Majući dokaz toga je ovo što se desilo u Bosni i Hercegovini. Da li ste zabrinuti u situaciji u Ukrajini? Jesam jako. Najviše se bojim za situaciju, kako će se to odvijati ovdje na teritoriji ovog našeg bivše, odnosno bivše Jugoslavije. Ma koliko god razumijem da ovo jeste kršenje međunarodnog prava, ja lično mislim da je, mogu razumjeti i Rusiju. Ipak je to pred njenim dvorištem i ipak se moralo voditi malo računa o interesima nekadašnjeg Sovjetskog saveza, odnosno sadašnje Rusije u pogledu bivših država. Jesam zabrinuta, ali šta ćeš imati, tu će riješiti opet veće sile. Naravno da sam zabrinuta. Bitno je kakva će biti refleksija prema nama, a toga se izuzetno bojimo jer mi smo vrlo osjetljivi na sve te refleksije koje dolaze izvana. Najviše sam zabrinut da neće doći, da bi skrenuo tenzije sa Ukrajine, da bi se moglo nešto dešavati ovdje na području Bosne i Hercegovine. Nisam siguran da li bi ove velike sile dozvolile u svojom komšiluku, na primjer, da sad neko dođe u Meksiko ili u Kanadu, pa da tako traži promjenu određenog političkog konteksta kao što je uvođenje NATO, a sa druge strane mi se čini da su Ukrajinu nekako nagovorili, a bojim se da će ostaviti na cjedilu zapadne države. Čiji su interesi u tome? Da li je to samo Rusija ili su malo širi interesi, ipak je to strateško pozicioniranje? Te sankcije Rusije u suštini nisu dale efekta ni kod Krima, pa sad ne vidim da će baš nekog posebnog efekta dati ni u ovoj situaciji. Ma nisam zabrinut, jer u biti sve što se javno govori je samo jedna farza, u biti uvijek je zakon jačeg. To me jedino zabrinjava, znači potreba nuklearnog oružja, ovo ostalo, istorija se samo ponavlja, jel? Zakon jači, manji su uvijek plaćali harač velikim i to se nažalost događa.